Ovako izgleda dom jednog boema, muškarca koji je volio prirodu, sport, ali isto tako i žene. Njegov je radni prostor pun detalja. Tu je zemljopisna karta, globus za planiranje puta oko svijeta, detalji iz kemijskog i biološkog laboratorija i mnoštvo knjiga. U radnom ga prostoru mogu posjetiti gosti, prijatelji ili nešto više od toga. Bila je to misao vodilja u uređenju novog wine bara u Zagrebu. Ovaj prostor je bio sam po sebi jako taman, pa smo rekli, a kad je već taman, ajmo ga onda skroz zatamniti, pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. I onda kad smo farbali zidove u crno, vidjeli smo kako u principu prostor je dobio samo na dubini i na veličini. A na suprotnom zidu iza mene je bio, sve je bio knauf. I htjeli smo dobiti nekakav efekt industrije i šta god smo htjeli staviti na taj zid nije mogao podnašati to. Onda smo rekli, ajmo probati skinuti knauf pa ćemo vidjeti šta se dešava iza tog knaufa. I kad smo skinuli knauf, dobili smo ono u principu što smo cijelo vrijeme i htjeli, betonski zid sa žicama. Iako je ideja za uređenje interijera bila industrija, vlasnici su se poigrali sa stilovima. Željezni stol i lampe im nisu bili dovoljni jer su u prostor htjeli unijeti toplinu. Crveni kožni dvosjedi i stolovi presvučeni u bakrenu boju hladnoj industriji daju toplinu Art Decoa i Chesterfielda. Iako je riječ o javnom prostoru, u njemu se osjećamo kao kod kuće. Kafić je u principu pun knjiga da čovjek kad dođe ovdje na večer uz čašu vina, jer ovo je kao wine bar, uz čašu vina da si može pročitati dobru knjigu. Da bi atmosfera bila autentična, prostor je uređen starim namještajem. Police za knjige i dole komode su iz tvornice Florian Bobić iz Varaždina, pa smo po njima radili nacrte za stolove i za klupe. To nam je bila kao neka vodeća nit prostora. Imamo urarski ormar iz urarske radione. Najrijeđi i najvrijedniji predmet u principu u ovom prostoru je karte s Woodstocka jednodnevna i trodnevna karta koju nam je poklonio naš prijatelj, najbolji bubnjar Šolc. Tu je stao i jedan secesijski detalj, zlatna konzola Louis Philippe. Domaću atmosferu naglašavaju detalji u prostoru. Zahvaljujući obiteljskim portretima, imamo dojam da se nalazimo u nečijoj dnevnoj sobi. Tom osjećaju pridonio je jedan važan detalj. Na podu je bio mramor. I taj mramor u principu uopće nije odisao nikakvom toplinom. I onda smo rekli, ajmo zabiti dole dasku pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Jednostavno, kad je se ta daska zabila na pod, dobili smo toplinu stana, kuće. Imamo originalnu pepeljaru iz Cavane Corso, koja je jedna jedina još na svijetu koja je uspjela se očuvati. Lampe su, ove tri lampe dole su iz Esplanade, isto kupljene na Hreliću, bile su bačene praktički sa strane. Tepisi su isto nabavljeni na Hreliću. Da bi priča bila u potpunosti zaokružena, trebala je mala pomoć dizajnera. Pošto mi je sam po sebi prostor i cijeli koncept finjaka, imamo znači dva finjaka, kafe bar finjak i finjak bajbuk, je poslovan, rekli smo ajmo napraviti da smo posebni po još nečemu. I tako smo u suradnji s našom prijateljicom Igrajnom Vargek napravili radne uniforme i po tome smo dobili status kafića koji je prvi u Hrvatskoj koji im je hrvatski dizajner radio radno odijelo. Za okruženosti prostora i ozračja u njemu nedostajalo je samo ime. Zanimljiva priča stoji i iza toga. Kad smo uređivali prostor, došao je naš prijatelj Đelo Hadžiselimović i ušao unutra i rekao, vidio, ovo je ko bajbuk, ko zatvor. I nama se to jako svidjelo jer bajbuk može imati dva značenja, bajbuk kao knjige i bajbuk kao zatvor na pozadskom. U finjak bajbuku se ipak nismo osjećali kao u zatvoru, već kao u prostoru gdje bismo rado pročitali i koju knjigu, za hladne zimske noći u toplini svojega doma. Zato vjerujemo da vas ovaj prostor može inspirirati za malo preuređenje vašeg doma.